Poštovane gledatelji, lijep pozdrav u još jednom izdanju emisije o zdravlju bez uputnice. Danas govorimo o utjecaju emocija na zdravlje, na tijelo i psihu. A naša gošća u studiju je integrativni terapeut Olivera Druter. Lijep pozdrav, dobro nam došli. Hvala vam, Lana, što ste me pozvali. Olivera, sve emocije koje osjetimo, osjetimo tijelom. Ajmo malo približiti kako zapravo izgleda taj proces. Što se misli time da osjetimo tijelom? Znači, kada govorimo o emocijama, mi zapravo sve emocije osjećamo na tjelesnoj razini, odnosno kao senzacije, a glava je ta koja zapravo imenuje ono što se događa u našem tijelu. Ako ćemo recimo govoriti o tuzi, mi ćemo to često izraziti na nesvjesnoj razini da nam se srce slama. Što znači da tu tugu osjećamo na tjelesnoj razini kao stegnutost u grudnom košu i kao nešto, kao srce koje će nam puknuti. Ta bol tako rezonira. Isto tako možemo reći recimo za bijes. Kažemo ono, imala sam osjećaj da ću eksplodirati i vrlo često imamo te senzacije upravo u gornjem dijelu tijela i u licu, onako ko je ekspreslonac, jel? Ali zapravo osjećamo sve na tjelesnoj razini. Da, da. Isto tako i ugodne emocije. Ako ćemo recimo kad govorimo o ljubavi, o zaljubljenosti, onda to opišemo kao jedan leptirić u stomaku. Znači i ugodne i neugodne emocije mi doživljamo na tjelesnoj razini. A glava je ta koja to treba imenovati. E sad, jedino je problem ako smo puno odsječeni od svojih tjelesnih impulsa, možemo samo onda imati kao ideju šta je to emocija. Negdje gdje smo vidjeli pa nešto onako naučeno pričati o emocijama. Ali se to može i osjetiti u konverzaciji. A kako mislite, ako smo odsječeni od svojih tjelesnih tih impulsa, fizički invaliditet u tom smislu? Ne. Znači, ne moramo biti invalidni da bismo ne osjećali svoje emocije. Možemo recimo osjećati jednim dijelom, ali cijeli kapacitet svojih emocija jednostavno da potrpavamo, potiskujemo. I budemo izrazito mentalni. Volimo o tome pričati, volimo razumjeti, spoznati, ali kad treba propustiti emociju na tjelesnoj razini, tu smo u velikom grču i spazmu. A dobro, to je jedno baš posebno pitanje na koje treba skrenuti pažnju. Što se zapravo događa kad ne izražavamo svoje emocije? Što ste kazali? Znači, neizražavanjem, potiskivanjem svojih emocija, mi stvaramo na tjelesnoj razini nakupine ili može biti inhibiranost emocijama. Vrlo često, znači, emociju recimo bijesa mi volimo potisnuti iz svojih nekakvih društvenih, kulturnih uvjerenja. I onda nepropuštanjem tog svog bijesa zadržavamo na tjelesnoj razini kao taj impuls, skladištimo ga i stvara određene blokade na tijelu. I svaka emocija zapravo voli se zadržavati na određenim dijelovima tijela. I vrlo su, kako bih rekla, specifične i kada naučite promatrati tijelo, možete bez puno priče prepoznati gdje osoba skladišti, a gdje imamo osjećaj da je inhibirano, da negdje ne može, kako bih rekla, proteći u tome, kao da imamo propadanje u tijelu. Evo recimo, možemo neke najčešće, najtipičnije osjećaje, recimo osjećaj straha. Kako djeluje taj potiskivani osjećaj straha unutra? Što radi? Da, strah je recimo emocija koju vrlo često potiskujemo i skladištimo u kostima. I skladištimo recimo u zubima, znači u svim tim krutim dijelovima našeg tijela. I očituje se kroz bolesti recimo kao što je artritis. Ili bolesti uopćenito zubi, propadanje zubi. Ljudi koji imaju recimo u kombinaciji puno straha i bijesa će reći kako škrguću zubima noću. Znači ta silina koju jednostavno zadržavaju. Osobe sa puno straha koje su ga naučile skladištiti imaju i jednu onako specifičnu građu tijela
mogu biti vrlo mršavi i izduženi, ali isto tako imate osjećaj dok ih gledate kao jednu napregnutost u tijelu. Nemaju onu elastičnost pokreta. Upravo iz te stalne kontrole držanja tog straha. Strah može jako recimo narušiti rad žljezda, nadbubrežnih žljezda, jer je nadbubrežne žljezde su te koje stalno proizvode adrenalin. Ono za borbu i bijeg što nam je potrebno. Da. Ako pogledate da je upravo strah i emocija koja nam je neophodna za u životu, da možemo prepoznati stvarnu opasnu situaciju za nas, znači nadbubrežna žljezda je ta koja izbacuje taj adrenalin. Ako je netko u kroničnom strahu, jednostavno te žljeze su prenapregnute i zbog čega i dolaze do oštećenja. Vrlo često i problemi s vidom. Znači, sva iskrivljenja, znači mi im tako je. Jer kad vidite osobu koja je u strahu, znači uvijek gledati na vanka. One imaju stalnu tu potrebu da kontroliraju, odnosno su pripremljeni da će nešto doći izvanka i napasti ih. Iz te napregnutosti očnih živaca zapravo dolazi do problema sa vidom. A bijes? O, bijes je recimo... I to još potisnuti. I to još potisnuti. Potisnuti bijes, ovako, znači, skladištimo ga u crijevima vrlo često. Znači, zamislite sad ono, životni impulsi krenu i vi biste najradije nešto izrazili, svoju istinu, ali jednostavno to sebi ne dozvoljavate. I u tom potiskivanju, znači cijelo tijelo stiskamo i guramo put dolje, ne dozvoljavamo tom impulsu da se izrazi i onda se taj bijes doslovce na probavni dio našeg organa, ono baš kao da ne mogu ništa ni otpustiti. Stanje je ni naprijed ni nazad. Vrlo često mogu stradati zglobovi, veliki zglobovi od tog silnog potiskivanja i vrlo često to možemo osjetiti kao napetost u ramenima, vratu, znači tom gornjem dijelu, ono kao da stalno moramo nešto biti pripravni, spremni za borbu. Da, da. A onda tuga, evo, osjećaj da. Koji je normalan, tako je. Povremen, je li? Ali tuga koja se dugo potiskuje. Da. Ona potisnuta tuga, znači na pluća, voli se skladištiti na način da imamo poslije problema sa dišnim, znači, sustavom, znači asme, bronhitis, zaprim srce. U tom dijelu zapravo nas najviše može pogoditi na taj način. Da. Ima ljudi koji naprosto kažu: ne mogu se isplakati, spasio bih se da se isplačem. Tako je. Tako je. To je vrlo često iz naučenog. Te kočnice da odakle? Čovjek ne može plakati. A zaista, evo, pa i nadam se da ćete se i vi složiti, vaše kolege kažu, kad se čovjek isplače, zaista mu bude lakše. Je, da. Je. Ali ako je osoba općenito kroz odrastanje u društvu s kojim je bio okružen, tuga predstavljena kao oblik slabosti i nešto što ne smijemo pokazati na vanka, onda i mi upijemo taj obrazac ponašanja. Zbog toga masu ljudi jednostavno ne dozvoljavaju sebi tugu. Olivera, osjećaj krivnje. Pa evo, gotovo da nisam upoznala čovjeka koji nema nekakav za nešto osjećaj krivnje. Međutim, evo, kad s tim osjećajem živimo godinama, potiskujemo ga, što može prouzročiti? Osjećaj krivnje možemo osjetiti tako što imamo recimo problema općenito sa reproduktivnim organima, problemima sa mjehurom. To su nekako u donjem dijelu, znači, našeg stomaka. Zatim vrlo često se to nesposobnost prepuštanju guštu, ono, i seksu, uživanju, bivanju tijela, bivanju u kontaktu, ono, gušt života. Jednostavno, ako propustim taj gušt i potrebu, odnosno za kontaktom i za uživanjem, osjećat ćemo se loše. Vrlo često, znači, na taj način imamo osjećaj krivnje.
krivnja može i prouzročiti razne probleme kao što su, ne znam, frigidnost, znači sve vezano za seksualnu problematiku. Da, a onda sram, ako je isto, da ne bismo zbunjivali gledatelje, priroda normalno osjeća u pojedinim situacijama, ali taj sram koji je dugotrajan, koji stalno potiskujemo, nije dobar. Ne. Znači, imamo mi zdravi osjećaj krivnje, ali je vrlo bitno ga razlučiti koji dio, znači, je stvarno zdrav i kojeg trebamo prihvatiti kod sebe. Kao što je i osjećaj srama, imamo onu jednu sramežljivost koja je isto tako prirodna i ljudska. Može se pojaviti u trenucima kada za nešto nismo sigurni da li stvarno dovoljno dobro znamo. I to je normalno, ali međutim kad osjećamo stalni kronični sram da nešto s nama nije krucijalno u redu, e onda ovo to može stvarati veće problematike. I sram je onako vrlo jedna teška emocija, toksična emocija koja doslovce upije osobu i kvari jednu kvalitetu uopće međuljudskih, znači, odnosa, izlaganje sebe, izražavanje sebe. Da. Na tjelesnoj razini možemo to osjećati problema sa, recimo, probavom sa želucem. Znači, bilo koji oblik anoreksija, bulimija, može, recimo, baš ono biti odraz ogromne količina srama. Nešto kod sebe ne mogu prihvatiti. Ne mogu sebe prihvatiti takva kakva jesam. Da. I to stvara jedan osjećaj te nelagode srama. Da. Evo, unatoč svemu tome što ste kazali, ipak potiskujemo neke emocije. Zašto potiskujemo emocije? Pa uglavnom zato što u našem odrastanju nisu bile dobro došle. Znači, ako ćemo govoriti o bijesu, i znači to je period recimo negdje oko druge godine kada djeca imaju jaku potrebu za izražavanjem ne i neću. I to ne i neću zapravo je njima da hoću. Na neki način jedna vrlo bitna faza separacije, odvajanje majke. Odnosno, sa tim ne mi pokušavamo izgurati majku i saznati tko smo zapravo mi. I roditeljima to zna biti jako naporno. Djeca znaju, znate, i upadati u one temper tantrume faze, bacanja i tako dalje. I sad tu treba znati postaviti na pravilan način granicu. A da opet damo i djetetu prostora da izrazi sebe i da istraži što to zapravo ne želi, da bi moglo poslije znati što zapravo želi. I ako mu nije, znači, dato da bude viđen u tom svom bijesu i da mu pokažemo razumijevanje, poslije u životu ćemo imati problem upravo sa izražavanjem svoje ne i neću u životu. Da. I s time se odmah negdje odričemo sebe, odnosno to na kraju postane akumulirani bijes. Ja nikad ne mogu izraziti sebe. Evo, to je jedna od prilika. Da. Zatim, ono što smo rekli, tuga. Imamo, recimo, u našoj kulturi da općenito muškarci ne smiju plakati. Ono, ženama je to još i dozvoljeno. Čak sam jedan put na predavanju čula, kaže žena, meni su uvijek govorili, samo ti plać, imat ćeš prekrasne trepavice. Ali ono, njezinom bratu to, recimo, nije bilo dozvoljeno. Dok je, ajmo reći, negdje bijes i taj dio izražavanja sebe možda bilo više dozvoljeno kao dječacima, ali nama, djevojčicama, to bi nas činilo ružnima. Kao ono, ne smiješ se ljutiti. Prihvatimo te krive obrasce. Tako je, tako. I onda jednostavno naučimo po tome živjeti. Da. A kad nam je, Olivera, potrebna stručna pomoć? Različiti su razlozi zbog čega ljudi dolaze, znači da potraže. Nekad su to upravo ovako nekakvi zdravstveni problemi gdje imaju osjećaj da stalno im se nešto događa na fizičkoj razini, da ne mogu pronaći taj pravi uzrok. Zatim može se dogoditi da imaju nekakav problem, recimo, u partnerskom odnosu ili odnos jednostavno sam prema sebi, odnosno koliko mogu imati gušta i zadovoljstva u životu. I mogu ono osobe, ne znam, funkcionirati, biti uglavnom vrlo odgovorne, organizirane, funkcionalne,
Ali da im osjete recimo da nešto im fali, fali im više gušta, više spontanosti, više zabave, smijeha, opuštanja. Mm-hmm. Ono, ljudi dolaze radi različitih razloga. A u svojim predavanjima često spominjete rad sa tijelom. Mm-hmm. Evo, čuli smo zašto je to važno, a kako to izgleda, čisto evo praktično? Da. Znači, radimo sa svim ovim tjelesnim impulsima, odnosno implicitnom tjelesnom memorijom, na način da upravo te blokade pokrećemo. Vrlo često ljudi tugu i bijes najčešće nekako skladište i trebaju dozvolu za propustiti. I sad recimo ako ćemo gledati tugu koja se uglavnom znači skladišti u gornjem dijelu tijela, i mi imamo i posebna neka pomagala, jeli, gdje dovodimo tijelo u određene položaje da bismo rastvorili taj gornji dio tijela i zapravo tu tjelesnu memoriju aktivirali. I osoba jednostavno dolađe u to stanje propuštanje boli i nekad može biti svjesna što zapravo popušta, koja to boli, iz kog perioda, zbog čega. A nekad je, kad je toliko duboka i rana, nemamo neku konkretno sjećanje, ali imamo nekakve senzacije i možemo negdje povezati kako smo se osjećali u djetinjstvu. Da. A koliko je potrebno, evo da tako kažem, vremena uložiti u svoj osobni razvoj da bi primijetili nekakve dobre, evo reći ću to tako, rezultate, poslije ih i održali? Da. Pa za bilo koju problematiku potrebno je 2 do 3 godine rada. Iz razloga što sve ono što smo i potrpali u tijelo i stvorili obrasce ponašanja se može vidjeti i na razini našeg mozga. Znači, mi imamo limbički dio mozga koji je emocionalni dio, ali imamo i neokorteks koji je racionalan. Na osnovu emocionalnih iskustava mi smo stvarali, povezivali te sinapse sa neokorteksom koji je racionalni. I po tim obrascima, po tim sinapsama mi dalje funkcioniramo. To je ono što kažemo, ja se ne mogu nikad opustiti, ja moram sve preuzeti na sebe. To je jedno duboko uvjerenje na osnovu iskustava koje je nastalo od ranije. E sad, da bismo to razriješili, mi moramo ponavljati neke nove informacije da bismo ovu informaciju slomili i stvorili noviju, zdraviju sinapsu za nas između tog emocionalnog dijela mozga i ovog racionalnog dijela mozga. I takvo ponavljanje je potrebno 2 do 3 godine rada. Neki ljudi sve emocije, pozitivne i negativne, proživljavaju vrlo intenzivno, nazivamo ih hipersenzibilnima. Koliko je to dobro, odnosno loše? Možemo li se, evo da tako kažem, svesti na nekakvu pravu mjeru? Da, imamo znači osobe koje nekada koriste te emocije za, kako bih rekla, jedini način gdje mogu izaći izraziti sebe i onda se preljevaju. Mogu doći do nekakvih svojih, ajmo reći, nesvjesno to rade, do nekakvog svog interesa i cilja. Međutim, imamo i osobe koje nemaju dovoljno izrađen kontejner za nositi se uopće sa svojim emocijama, jer je taj kontejner možda čak, osim što je slab, je i bio prepunjen sa puno neugodnih iskustava. I sad neka situacija koja trenutno je, recimo nešto se ružno dogodilo i osoba se osjeća u boli, ali ta bol aktivira i sve one prethodne boli. I onda samo ih lančano doslovce povuče jedno za drugim i onda se osoba preplavi u toj tuzi. I više ne zna da li je to zbog ove situacije trenutno ili zbog nečega od prije. Ima li smisla ono kad čujemo da se ljudi pored nekih osoba osjećaju loše, iako ne mogu definirati zašto, niti im je ta osoba učinila išta nažao. Kažu, evo, jednostavno loše zrači, loše se osjećam kraj te osobe. Ima li to racionalnog nekog smisla? Možemo li to pojasniti? Pa, ovako, nekad nam osobe odzrcale naše emocije i nešto što smo kod sebe potisnuli i iznegirali. Međutim, na jednoj finoj energetskoj razini mi ćutimo
i prepoznamo to kod druge osobe i to može uznemiriti naš sistem. Znači, jednostavno, iz dijela gdje sebi ne damo za pravo, ne možemo ni vidjeti drugu osobu u tome i onda se osjećamo na neki način ugroženi. Može taj dio biti. Da. A možda jednostavno stvarno osoba ima nešto svoje preveliko što je za nas, naš trenutni kapacitet, ono jednostavno previše. Previše, da. A što bi evo nekakvim jednostavnim rječnikom bila emocionalna inteligencija? Možemo li se sami testirati? Emocionalna inteligencija. Onoliko koliko mogu svoje emocije nositi, prepoznati ih, zapravo i kroz njih ploviti, ono ne zadržavati se, toliko mogu percipirati tuđe emocije. One me i tu na toj jednoj emocionalnoj inteligenciji možemo jako brzo osjetiti gdje je druga osoba. Ono, znam sebe u tome, onda mogu poznavati i tebe, Lana. Ako znam ono kako je to biti, ne znam, osjećaju srama i ako sam svoj sram dobrim dijelom absorbirala, onda mogu i osjetiti i tebe u tom sramu, vrlo ga brzo prepoznati. I kad ono pokušaš ono negdje sakriti ga na bilo koji način, stvorila si mehanizam. I to isto tako za bilo koju drugu emociju. To se zove ta jedna emocionalna inteligencija. Da, da. A često čujemo, evo, Olivera i od vaših kolega, da se ne treba vraćati u prošlost, premetati, da tako kažem, razno razne proživljene odnose, događaje i tako dalje, preispitivati stalno nešto iznova. Tome je teško odoljeti. Je. A zašto je to tako loše za psihu? Pa zapravo bih rekla da je to ono skoro pa nemoguće. Potiskivanje bilo kojeg dječjih neprorađenih emocija je potiskivanje i ulaganje jako puno svoje energije na jedan nezdrav način. Ja to bih ovako pisala. Zamislite jedan veliki balun koji stalno pokušavate držati pod vodom. Znači, to je napor. Jel? Tako i te emocije cijeli sadržaj tih dječjih priča. Mi moramo zapravo osloboditi i prihvatiti. Dovršiti ta dječja posla, te dječje emocije. Dozvoliti im da ih osjetimo i da prođemo kroz njih. Vidjeti koja je potreba, što je to izostalo, kako danas kao odrasla osoba sebi mogu tu potrebu nadomjestiti, preuzeti odgovornost za nju i kako ono što mi se dogodilo, što je bilo neugodno, prihvatiti. I to je zapravo rast i razvoj. Bilo kakvo negiranje tog dijela po meni je ono negiranje dobrim dijelom sebe. Da. Naučiti opraštati. Ili bolje rečeno, oprostiti u smislu da nam je potrebno manje vremena, da se manje s tim mučimo, da tako kažem, nije to lako. Kako oprostiti, ali onako od srca, iskreno? Da. Pa oprostiti možemo tek kad zapravo dozvolimo sebi zaosjetiti svu onu neugodnu emociju. Kad možemo prihvatiti sebe da možemo biti i ljubomorni, da možemo biti i negativni, destruktivni prema drugima, autodestruktivno prema sebi, da možemo biti optužujući itd. Kad prihvatimo i svoje negativne dijelove, onda možemo i prihvatiti i drugu osobu, lakše vidjeti je u tome. I biti joj, kako bih rekla, prijatelj da je i suputnik i pomoći toj osobi. Dokle god ne možemo sebe prihvatiti u svojoj negativnosti i raditi pomirenje i vidjeti zašto smo uopće bili takvi, iz čega se izrodilo to naše loše, i ne proraditi tu emociju. Znači, kad je proradimo, možemo sebi oprostiti, prihvatiti, pa onda možemo i druge. Da, da. A kako izaći na kraj, u navodnicima, s teškim ljudima? Vjerojatno smo i svi mi ponekad isto teški ti ljudi. Kako zapravo uspjeti da loše emocije ne prijeđu na nas u datom trenutku? Ja? Slušajte, s nekim osobama nam je teško i zašto moramo biti u svim odnosima? Znači, moramo prihvatiti i svoj temperament i karakter i vidjeti da možda jednostavno ne odgovaramo se s drugim osobama. Ne možemo imati tu neku ideju da ćemo sa svima biti super, da ćemo sve voljeti, da će svi nas voljeti. Da. To je onako idealizacija, baš.
ali možemo stvarati veći kapacitet definitivno tako što prorađujemo sebe i svoje emocije. Onda nam je lakše i vidjeti onu drugu. I naravno postavljanjem zdravih granica. Naučiti postavljati zdrave granice, zauzimati se za sebe. Ono, možda mogu s nekom osobom biti u nekom periodu na određeni način i dati to do znanja. A kada krenu loše misli, kako se onda usmjeri u tom trenutku? Kako sebi pomoći? Loše misli, to mislite? Pa u smislu, evo, kad osjećamo da klizimo nizbrdo, da nas obuzima taj osjećaj straha, srama, krivnje i tako dalje. Još smo negdje svjesni da to nije dobro, ali evo, čovjeku se valjda najteže boriti sam sa sobom. Što napraviti u takvim trenucima? Kako se usmjeriti? Pa vidjeti prvo zašto zapravo se tako osjećamo. Šta je to što nas je aktiviralo? Očito je bilo nešto izvanka što nas je aktiviralo ili smo jednostavno negdje opet sebe možda izdali na neki način, radili nešto po stoti put, a da toga nismo bili svjesni. A ako otkrijemo što nam je bio okidač, vjerojatno će nam iza toga trebati i pomoć osobe stručne koja će nas kroz to provesti. Jer imat ćemo veliku tendenciju ponavljanja. Ono, ako smo 100 puta jednu te istu stvar napravili na takav način, teško da ćemo sami izaći iz toj prvi. Da. Treba nam netko odzrcaliti da nam pomogne da sagledamo i da prođemo kroz neke određene emocije. A što bi bila, evo da tako kažem, definicija zadovoljne osobe? Tko su ti ljudi? Kakvi su ti ljudi? Evo, možda iz vaše prakse neki primjeri. Pa ovako, zadovoljni bi bili oni koji mogu proći kroz sve ugodne i neugodne emocije, a da nigdje ne zapinju. Znači, da prihvatimo život i sebe i u pozitivnom i u negativnom dijelu i da možemo i kroz onaj negativni dio proći, osjetiti ga, razumjeti ga i vidjeti što mu zapravo treba i doći do onoga ugodnoga. Isto tako da, kako kažemo, zadovoljstvo i bol su vrlo usko povezani. I moramo nekada i dati neki svoj angažman i proći kroz nešto bolno da bismo došli do zadovoljstva. Kao što majka rodi dijete na vrlo bolan način, prođe jedan vrlo traumatičan proces poroda, ali nakon toga dođe do onog osjećaja zadovoljstva. Znači, prihvatiti jedno i drugo. Ne potiskivati, ne negirati jedno na uštrb drugoga. Ne možemo stalno biti sretni, veseli i tako dalje. Da, je to nešto forsirati umjetno. Umjetno, recimo, tako. To će to definitivno... Razara iznutra. Da, da. Možemo na vanka možda izgledati super, ali iznutra zapravo ćemo biti vrlo nesretni. Evo, minute su nam iscurile. Za kraj, evo, nekakve osnovne smjernice kako očuvati mentalno i duhovno, emocionalno, naravno time i fizičko zdravlje. Pa rekla bih da pazite na sebe na bilo koji način, bilo kroz fizičku aktivnost, kroz kontakt, kroz edukaciju, kroz osobni rad, rast i razvoj, bilo kroz ovakav nekakav vid terapije. I, i radite na svim segmentima, ne zapostavljati. Ono, volimo čitati, super. Ako smo pročitali 100 knjiga i svašta znamo, možda je vrijeme da ostavite knjigu sa strane i krenete na nešto fizički i više raditi na emocionalnoj razini. Ili ako ste previše u emocionalnom, možda vam treba nečija pomoć da biste razumjeli ovaj drugi dio. Zašto vam se to događa? Da. Ploviti kroz sve segmente. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama, Lana. Poštovani gledatelji, evo, bilo je to sve u današnjem izdanju emisije Bez uputnice o tome kako emocije utječu na zdravlje. Hvala vam na pozornosti i srdačan pozdrav.